a u slučaju smjenjivanja federalnog ministra financija uključio se i visoki predstavnik. To je pravo iznenađenje u novoj godini za Valentina Incka, koji se uglavnom ne miješa u svoj posao. On je zatražio da predsjednik Budimir povuče odluku o smjeni ministra financija Federacije Bosne i Hercegovine Ante Krajine, jer je odluka, kako je rečeno iz ureda visokog predstavnika, pravno upitna. Budimirova odluka o smjeni ministra financija je nezakonita, neustavna i ništavna, tvrdi premijer Nikšić. Cijenim kako je predsjednik federacije zloupotrijebio svoje oblasti, preuzeo ingerencije premijera. Jer zahtjev na osnovu kojeg je donesena je zapravo nepostojeći, optužuje Nikšić. Onaj iz decembra 2012. za smjenu osmorice federalnih ministara, Budimir je još onomad odbio, a ista stvar se ne rješava dva puta. Ja cijenim kako je na ovaj način u stvari predsjednik federacije prešao na plan B kad je u pitanju izazivanje haosa. On bi očito sve smijenio samo da on ostane. Evo ja njemu predlažem ovako, da smijenimo vladu, što možemo on i ja, i da nas dvojica podnesemo ostavku i idemo u parlament, nek parlament bira predsjednika federacije novu vladu. A tečiće za sada samo decembarske penzije nisu ugrožene jer je tranša uplaćena prije odluke o smjeni. Sve ostale, uključujući invalidnine i plate budžetskih korisnika, bit će na čekanju. Nikšić je za svaki slučaj već najavio pokretanje spora na Ustavnom sudu, kao i hitnu sjednicu vlade. U srijedu do duše, a ministri bi na njoj trebali odgonetnuti kako da federacija preživi do odluke suda.